Protjerajte Alena Islamovića iz Hrvatske. Zahtjev je to splitskog ogranka Domovinskog pokreta nakon što je na koncertu otpjevao pjesmu o bivšoj državi uz jugoslavenske zastave na videozidovima. Podnesena je kaznena prijava, a situacija je kulminirala do zahtjeva da ova školska godina počne hrvatskom himnom. Priča Ružice Đukić. Bend koji se odavno raspao izvodi pjesmu o državi koja je nestala i pokazuje zastavu koja ne postoji. Sve to davna prošlost koje nema, ali skandala ima. Prvi su reagirali zagrebački dragovoljci branitelji Vukovara. Traže da se Alen Islamović proglasi nepoželjnom osobom u Hrvatskoj. Podnijeli su i prijavu protiv organizatora. Koji su promovirali, veličali komunističko osuđenu, komunističku ideologiju, simbole poput krvave petokrake pod kojim je pregažen i ubijan hrvatski narod u Domovinskom ratu. Jel inače slušate Bijelo dugme? Ne. Ne volite tu glazbu? Ne, ja volim rok, ali Bijelo dugme ne slušam. Mislila sam možda imate neku drugu pjesmu njihovu koja vam se sviđa, mislim. Trenutno sada ono što slušam to je Thompson. I Domovinski pokret naljutio je koncert u Splitu. Traže žustro procesuiranje organizatora i da se Islamoviću, koji je hrvatski državljanin, zabrani ulazak u RH. Na svojem su Facebooku napisali da se boje kako će građani uzeti pravdu u svoje ruke i počistiti binu i organizatora i pjevača. To očito neće biti ovi koji su došli na koncert jer su pjevali iz sveg glasa. Taj status DP-a čista je prijetnja, napisao je pak na svom profilu SDP-ov Ranko Ostojić. Ovo je otvorena prijetnja, a ništa na tom koncertu nije bilo protuzakonito, za razliku od ustaških derneka u njihovoj režiji. Dosta je bilo tih vaših s***anja. I dok se desnica i ljevica preko glazbe koja bi trebala spajati ljude još jednom svađaju, teške dane prolazi pjevač. Niko na svijetu kao meni. Poručuje da nije znao kakve se fotografije iza njega prikazuju i da se za sve treba obratiti Goranu Bregoviću jer je on samo njegov zaposlenik. Splitski ogranak Domovinskog pokreta ima rješenje za ove glazbeno-političke probleme. Predlažu da ova školska godina počne himnom. Pozivamo resorno ministarstvo da izda preporuku ravnateljima škola da nastava započinje sa hrvatskom nacionalnom himnom kako bi se od najranijih dana mladima usađivao osjećaj odgovornosti prema domovini i narodu. Tu inicijativu ministarstvo zasad ignorira, a organizator koncerta za RTL samo kratko kaže: ne bih davao izjave, prenesite samo da organizator vida rane.